Hrvatskoj su danas 64 novozaražene osobe, preminula 20. žrtva koronavirusa. Nakon dužeg vremena počela je prodaja na otvorenom, otvoreni pazar i peškarija. Na području Splitsko-dalmatinske županije još su 23 osobe pozitivne na koronavirus. Poštovani gledatelji, lijep pozdrav u vijestima televizije Jadran. U Hrvatskoj je potvrđeno 64 nova slučaja zaraze koronavirusom. 40 osoba se oporavilo, a jedna je preminula. Ukupno je od koronavirusa preminulo 20 osoba. 34 osobe su na respiratorima. Oporavljenih osoba više za 40, te ih je ukupno sada 219. Na području Splitsko-dalmatinske županije još su 23 osobe pozitivne na koronavirus. Jučer je tijekom dana u izvidu epidemiološke službe ustanovljeno kako 3 korisnika s prizemlja doma za starije i nemoćne imaju povišenu tjelesnu temperaturu. Odmah su dati napuci službama u domu da se febrilni korisnici premjeste u dio doma na drugom katu koji je propisno dezinficiran kako bi se stvorili uvjeti za boravak korisnika. Svaki korisnik je izoliran u svoju sobu. 117 zdravstvenih djelatnika nalazi se u samoizolaciji. 52 osobe su hospitalizirane, te se 7 osoba nalazi na respiratoru. U karanteni hotela Zagreb trenutno se nalazi 25 osoba, od čega 7 stranih državljana. Ukupno je 246 osoba zaraženo koronavirusom na području Splitsko-dalmatinske županije. Nacionalni stožer civilne zaštite donio je odluku o posebnom načinu rada tržnica za vrijeme trajanja proglašene epidemije. Uz poštivanje posebnih mjera i uputa Nacionalnog zavoda za javno zdravstvo, u Splitu je s radom ponovno započeo pazar, zatim tržnica Sučidar te tržnica na Splitu 3, ali i peškarija. Odluka o početku rada svih tržnica pod strogim mjerama predostrožnosti danas je stupila na snagu, pa su tako danas u jutarnjim satima 3 splitske tržnice krenule s radom, Pazar, Split 3 i Sučidar. Komentar na sve to i kako je prošao prvi dan dao nam je tvrtko Karoglan iz uprave splitskih tržnica. Kako je prošao prvi dan otvaranja svih tržnica u Hrvatskoj, pa tako i tu u Splitu, Pazara, Split 3 i Sučidar? Sučidar, Plokite, odnosno. Prošao je u redu, znači manji broj prodavača se danas pripremio za prodaju, sutra očekujemo veći broj. Kupaca ima, ljudi poštuju upute naših djelatnika, dezinficiraju se ruke na ulazu, poštuje se propisani razmak i za sad je sve u najboljem redu. Koje su to restrikcije, odnosno mjere opreza i predostrožnosti koje je Nacionalni stožer za civilnu zaštitu prepisao, odnosno propisao za otvaranje tržnice? Znači, propisane su mjere držanja socijalnog distanciranja, razmaka između prodavača i kupaca, odnosno prodavača i robe s jedne strane i kupaca. Mi smo to organizirali na način da se ispred svakoga kupca stoji prazna klupa i zatim je prodavač i za njega je klupa s robom na kojoj drži robu, tako da ne dolazi u kontakt kupac sa robom. Ovi drugi su uvjeti da se kontrolira broj ljudi koji se trenutno mogu nalazi u tržnici. Doduše, ovdje je velik prostor, mi nismo danas imali problema s tim, propuštali smo ljude normalno, ali u slučaju potrebe može se zaustaviti ulaz i kontrolirati broj ljudi koji se trenutno nalaze u tržnici. Danas je prvi dan otvoreno, danas je kako tako, nadamo se da će biti puno bolje ovih par sljedećih dana, a iza Uskrsa se pitanje je šta će biti. Da li će nam uopće dozvoliti ili ovo samo farsa da se radi samo do Uskrsa. Ja se nadam da će nas pustiti dalje, ali mnogi ljudi žive od ovoga. Od sutra postoje nova pravila, moramo pakirati sve, orašaste plodove, to jest orah, bajam, lješnjak, smokve, fažol, koji nije orašasti, ali je jestivno, iako se kuha, ali sve jedno treba pakirati i moramo se pridržavati strogih mjera. Hvala Bogu. Samo zatvaranje tržnica, odnosno sad taj period od nekoliko tjedana dok su sve tržnice bile zatvorene, ovako općenito, koliko će to utjecati na male poduzetnike i poljoprivrednike u Republici Hrvatskoj? Pa slušajte, utjecat će dosta, znači poljoprivrednici sigurno nisu imali gdje plasirati svoje proizvode kanalima na koje su navikli, a imate i druge obrtnike, znači ljude koji popravljaju cipele, ključeve popravljaju, prodavače tekstila i tako, suvenira, na njih se sigurno sve utjecata i na poljoprivrednike, za sigurno. Smatrate li vi da će ova epidemija koronavirusa, odnosno ova
nazovimo je karantena u kojoj se nalazimo, ipak utjecati na ove hrvatske tržnice, pogotovo naše tu u Splitu na Jadranu, u smislu da će možda ljudi ipak se vratiti malo više tržnicama nego da će kupovati ono uvozno iz nekih velikih trgovačkih lanaca? Pa slušajte, ja se nadam da će to biti, ali ne mogu vam to prognozirati. Stvarno ne mogu. I Sinjska peškarija započela je s radom u kontroliranim uvjetima, onako kako je to propisao Nacionalni stožer civilne zaštite u svojoj odluci. Atmosferu iz grada donosi dopisnica Dijana Grčić-Filipović. Danas je Sinjska peškarija počela sa radom u kontroliranim uvjetima, onako kako je to propisao Nacionalni stožer civilne zaštite u svojoj odluci od 8. travnja 2020. godine. Organizaciju i kontroliranje prodaje pod posebnim uvjetima na peškariji provodi trgovačko društvo Čistoća Cetinske krajine d.o.o. Sinj. Za prvi radni dan zadovoljni su i kupci, a nada se prodavači kojima je ovo prilika da osiguraju egzistenciju u ova krizna vremena. Na samu peškariju kupci ulaze po dvoje. Ima dovoljno prostora za socijalnu distancu, a dezinfekcija, maske i rukavice su obavezne. U zatvorenu ribarnicu se ulazi jedan po jedan, rekla nam je djelatnica trgovačkog društva Čistoća Cetinske krajine d.o.o. Sinj. Poštuju li se mjere opreza danas, prvi je dan? Poštuju se, ulaze dvoje, najviše dvoje, troje ih mora biti, a za ulaz u ribarnicu jedno po jedno uz dezinfekcijsko sredstvo. Inače, cijela tržnica je propisno ograđena s jasnim strelicama smjera kretanja. Zaštitnom ogradom su odvojeni i prodavači koji ne mogu sakriti zadovoljstvo zbog početka rada Sinjske peškarije. Pa sve domaće? Sve domaće, kišali kupus, kura, brašno domaće. Sve domaće? Jer ima domaće. Ima to i prerađevina, gotovi soči, tako. Sopovano. Jeste li zadovoljni kako je se ovo? Super, super. Možda se u prvi mah čini kako ponuda nije raznovrsna i bogata kao prije u ovoj situaciji s koronom, ali ovo je tek početak i vjerujemo da nas očekuje bolja ponuda i veća potražnja. Ponuda ribe je bila standardno dobra, ali kako su nam rekli, prodaje nije baš bila nešto zadovoljavajuća. Možda sutra, kada je zapovjedni post, bude bolje. U Trogiru je održana 25. sjednica gradskog vijeća i to po prvi put u povijesti u online izdanju. Trogirani se i dalje pridržavaju propisanih preventivnih mjera, stanje je stabilno. Dvije su osobe oboljele, a 45 osoba je u samoizolaciji. Ozbiljno se shvatila poruka ostani doma, a o trenutnom stanju u gradu saznajte u nastavku. I u Trogiru se život nastavlja, uz naravno prilagodbu na nove uvjete naše svakodnevnice. Održana je 25. sjednica Gradskog vijeća grada Trogira i to u online izdanju. Evo danas je održana 25. izvanredna sjednica Gradskog vijeća, prvi put u povijesti da se održala bez prisustva vijećnika, znači bio samo predsjednik Gradskog vijeća, predsjednici klubova vijećnika, ostali vijećnici su pratili putem YouTube-a i interneta sjednicu, glasali elektronski, znači donesene su samo krizne točke za ublažavanje mjera gospodarskih posljedica ove krize. Znači evo moram stvarno pohvaliti sve klubove vijećnika i predsjednika vijeća. Mi od početka u biti ove krize smo u komunikaciji, djelujemo jedno na principu solidarnosti i konsenzusa. I prije ovoga smo u biti imali sastanak, dogovorili sve točke. Znači danas je usvojeno 5 točaka koje su u ingerenciji vijeća, od oslobađanja plaćanja štekata, oslobađanja plaćanja zakupa poslovnih prostora koji su u vlasništvu grada, oslobađanja plaćanja vrtića svih roditelja čija djeca trenutno nažalost ne mogu pohađati ići u vrtiće, umanjenja plaća gradskih dužnosnika i umanjenja naknada za rad predstavničkog tijela, odnosno svih upravnih vijeća koje su ustanova u vlasništvu grada. Evo, dogovorili smo se da ćemo i dalje pratiti situaciju i nastojati donijeti neke nove mjere. Znamo da ipak u glavninu tereta i da kapaciteti fiskalnih jedinica lokalne samouprave nisu takvi da oni mogu neke velike mjere donositi, da će glavninu tereta i morati preuzeti država. Ono što nam je bitno da nastavimo i da osiguramo barem minimalno funkcioniranje grada. Potrebne solidarnost i zajedništvo na svim razinama, a već se u ovom trenutku gleda i kako sutra ponovno pokrenuti gospodarstvo i život u ovom dijelu Splitsko-dalmatinske županije. I tu imamo i pometanje, komunalno održavanje, javnu rasvjetu,
i ostale gradske funkcije koje moramo održati, za to se ipak mora osigurati nekako financiranje, tako da ove mjere balansiramo. U kontaktu smo i s našim obrtnicima i evo, sigurno da ćemo svi zajedno morati podnijeti određeni dio i teret krize. Bitno je da se taj teret ravnomjerno i pošteno raspodijeli i pratit ćemo što se dalje dešava i nadamo se samo da će ova kriza što kraće potrajati, ali evo, imamo i tu sreću da smo u protekle dvije godine proveli racionalizaciju gradske uprave, da smo smanjili i bez krize trošak i takozvanog hladnog pogona, da smo nekad bili među prvacima u državi sa nekih 17% troška udjela plaća u proračunu, sad smo uspjeli to smanjiti na 8%, pa ćemo i zbog tih dobrih poteza iz prošlosti na jedan lakši način prebroditi ovu krizu, iako, kažem, ako ovo duže potraje, sigurno da će velika većina investicija koje su u tijeku doći u pitanje. Pa je, sigurno da kriza jednostavno neminovna, sve je stalo, znači nije gospodarstvo palo 50%, pa ćete se vi prilagoditi, jednostavno došlo je sa 100 na nula, osim trgovine hranom i ljekovima, manje više je sve obustavljeno i sigurno da moramo vidjeti i s jedne strane izvući pouke, možda ovo jedna prilika za jedan reset i da se i gradska uprava modernizira i gradske tvrtke. Vidimo da sad ipak sve može i na brži i način jednostavniji se realizirati i vidimo da ne možemo sve bazirati na turizmu. Imamo sreću što možda neki drugi manji gradovi uz obalu nemaju, da još ipak imamo i brodogradnju u Trogiru i još neke druge industrije od kamenarske industrije koje djeluju, koje nisu toliko ovisne o turizmu, tako da, evo kažem, Trogir već 2000 godina izdržali smo i veće krize, izdržat ćemo i ovo i da svi zajedno poštujemo mjere i da šta prije se ovo smiri i da izađemo iz ovoga još jači. Kako se posljednjih dana i dokazalo, ne možemo težiti samo kvalitetnom turističkom aspektu naše države, već uzeti u obzir različita razvojna područja. Stručnjaci su i prije upozoravali, glavno je problem da nikad sva jaja u istu košaru se ne drže i vidimo i to nas sigurno mora biti jedna pouka da i poljoprivreda i neki obrti i da moramo jednostavno imati i svoju proizvodnju. Vidimo da sve velike države kad je kriza se zatvaraju, prvo namire svoje tržište i hranom i svime što treba, tako da i kao država, ali sigurno i kao jedinice lokalne samouprave moramo i možda ovo prilika da razmislimo o jednom drugčijem i održivom načinu razvoja gradova. Grad Trogir pridržava se mjera za ublažavanje posljedica epidemije virusa COVID-19. Organizirana je i Viber zajednica kojom se želi omogućiti da još veći broj građana ima pristup točnim i važnim informacijama oko koronavirusa. Pa mislim da su Trogirani poprilično ozbiljno shvatili preporuke i nacionalnog stožera i svih zdravstvenih stručnjaka koje se daju, da su stvarno smanjeni ti socijalni kontakti i na minimum, kao što ste i sami rekli. Jedino što ja vidim da se ide do trgovine, do ljekarne i baš ono što se mora. Evo, samo bih zamolio sugrađane da se toga još malo pridržimo, sigurno da ide ljepše vrijeme, da ide Uskrs, ali smanjimo te socijalne kontakte, nemojmo se družiti ni unutar kruga obitelji i prijatelja, nikad ne znamo ko može biti taj prenosnik zaraze i poštujmo sve mjere koje nam se upućuje nacionalni stožer. Pa tako je, pratimo znači šta se dešava i sigurno da nije sad vrijeme da neko soliranje, znači šta, kako dobijemo upute iz nacionalnog stožera, mi po tome stone se spuštaju preko županijskog, postupamo i tako ćemo i dalje postupati. U Trogiru je trenutno dvoje oboljelih, a 45 osoba je u samoizolaciji. Grad nastavlja komunicirati i putem uobičajenih kanala, weba i Facebooka grada te lokalnih medija, ali Viber zajednica će donositi neke specifične informacije vezane uz epidemiju. Općina Klis u Splitsko-dalmatinskoj županiji prostire se na nešto manje od 150 km2 ukupne površine, te broji nešto manje od 5000 stanovnika. Kroz povijest Kliške tvrđava više puta kao pobjednik izlazila iz bitki protiv brojčano nadmoćnijih protivnika. Pa tako i danas ova općina, koja s ponosom njeguje i čuva svoju kulturnu povijesnu baštinu, uspijeva izdržati u borbi protiv koronavirusa sa samo jednim slučajem zaraze. Do sada je zabilježen samo jedan slučaj zaraženih tu koronavirusom. Koliko ste zapravo zadovoljni kako postupaju vaši građani, su građani općine Klis vezano za prevenciju koronavirusa? Pa zadovoljni smo i zahvalni smo našim stanovnicima što se ponašaju sukladno uputama nacionalnog stožera. Mi kao općinski stožer poštujemo upute i radimo na prevenciji svih mogućih okupljanja. Ono što je prisutno u ovom trenutku je radovi u polju, na primjer, gdje stanovnici izlaze, ali ipak poštuju distancu i slijede sve ostale upute. Škole, vrtići su kao i svugdje zatvoreni, djeca prate online nastavu, a mi kao institucija radimo samo sa nužnim djelatnicima sukladno uputama Ministarstva uprave. Tako da sve skupa možemo biti zadovoljni. Za sve one koji imaju eventualno neki problem, oni nam se jave, mi to rješavamo.
Prije nekoliko dana utemeljen je i mobilni tim za pomoć najpotrebitijima. Tko sve spada u tu skupinu i kako funkcionira taj mobilni tim? Dakle, mi smo došli na ideju da napravimo mobilni tim koji bi pomogao svim onima kojima nema nitko za otići u trgovinu ili u ljekarnu. Naime, ovo je općina od 150 kvadratnih kilometara, 14 naselja, dosta raspršena i uvijek ima starih i nemoćnih, onkoloških, kroničnih bolesnika koji ne mogu otići i po potrepštine. Tu uskačemo mi sa svojim mobilnim timom u suradnji sa dva dobrovoljna vatrogasna društva gdje mi primimo narudžbu i to odnesemo svima onima kojima treba. Kako bi se ublažile mjere koronavirusa, zapravo kako bi se ublažili ovi after efekti koronavirusa, uveli ste i neke mjere vezano za poljoprivrednike, gospodarstvenike, kako bi pomogli stanovnicima vaše općine, o kojima se mjerama točno radi? Je, zapravo se radi o tri vrsta mjera. Jedna je mjera racionalizacije poslovanja, gdje smo zaustavili sve nabave, osim kapitalnih nabava vezanih za EU fondove. Nakon toga radi se o mjerama za gospodarstvenike gdje smo oslobodili sve one koji su opterećeni, odnosno pogođeni mjerama nacionalnog stožera koji ne mogu raditi. Dakle, oslobađamo ih i komunalne naknade, oslobađamo ih i plaćanja zakupa prostora ukoliko se radi o prostoru općine Klis i isto tako zakupa za javne i zelene površine u 3 mjeseca. Dakle, ovo dok traje, dakle dok oni ne rade, nema smisla da plaćaju išta. Također, odgodili smo i naplatu komunalne naknade za građanstvo. Osim mobilnog tima koji smo uveli, našim stanovnicima smo osigurali i besplatan prijevoz pitke vode za ono malo dijelova općine Klis koji nemaju još vodoopskrbu. Paketi za Uskrs, za one najugroženije. Tako da smo sumirali za ono što smo mislili da u ovom trenutku je najpotrebnije. Dakle, niko ne kaže da neće biti još mjera, ali mi moramo pratiti razvoj situacije. Ne možemo sad planirati nešto za što ne znamo kako će se razvijati u budućnosti, pa ćemo onda pričekati i vidjeti koji će još eventualno nekakve efekte biti i po tome postupati. Kao što znamo, Kliška tvrđava, osim što njeguje kulturno-umjetničku i povijesnu baštinu općine Klis, ona ima i veliki utjecaj, odnosno veliki faktor na financijskoj slici i planu općine Klis. Može li se predvidjeti kako će ova sezona, odnosno ova propala sezona, utjecati na općinu Klis? Imate li nekakav backup plan možda? Pa imamo uvijek. Dakle, mi smo bez tvrđave funkcionirali do prije nekoliko godina i s tvrđavom smo povećali prihode, ali povećali smo i rashode. Bilo je većih ulaganja i u infrastrukturu i u kulturnu djelatnost. Udruge su bolje funkcionirale, sve na neki način raslo. Sada kada toga nema ili bude u smanjenom obliku u ovoj godini, morat ćemo rezati određene troškove. To je normalno. Mislim da trebamo prije svega biti odgovorni prema proračunu, prema našim financijama, a nakon toga i solidarni sa svojim stanovnicima. U ovom trenutku niti moja plaća, niti plaća mojih suradnika, niti izdavanja za udruge nisu prioritet u odnosu na realni sektor i u odnosu na naše stanovnike. Što je sa radovima unutar općine Klis, neki izvođački radovi što se tiče cesta, građevinskih radova i tako to? Pa mi smo dovršili one ugovorene projekte, dakle napravili smo asfaltiranje dosta cesta na području naše Zagore i to je sad završilo, to ćemo isplatiti i time smo dovršili te projekte. Ono što nas sad čeka u budućnosti, na čemu sad radimo intenzivno i uskoro će biti objavljena javna nabava za ljetnu pozornicu na tvrđavi Klis. Dakle, radi se o investiciji od 5,5 milijuna kuna financiranom kroz EU fondove. Također, evo, nedavno smo dobili i dobru vijest da je u treću fazu završnu, koja će biti uskoro i ona riješena, prihvaćeni projekt igrališta u Prugovu vrijedan 5,7 milijuna kuna. Tako da ta dva velika projekta idu dalje. Što se tiče velikog, najvećeg zapravo infrastrukturnog projekta u povijest općine Klis, za to je nadležna vodovod i kanalizacija Splita. Radi se o izgradnji kanalizacije, sekundarne kanalizacijske mreže za cijeli Klis i to također ide kroz EU fondove i to će se krenuti raditi u ovoj godini. Tako da ova godina će biti godina velikih projekata. Međutim, sve ove stvari koje smo mi kao općina prije financirali, u ovoj godini ćemo morati malo uskratiti. Ovu školsku godinu ni nastavnici ni učenici neće tako lako zaboraviti. Nakon štrajka prosvjetara učenici su još jednom napustili svoje školske klupe i to zbog epidemije COVID-19. Kako funkcionira online nastava u osnovnoj školi Josip Pupačić iz Omiša, otkrila nam je ravnateljica Davorka Deur.
Već nekoliko tjedana zbog epidemije koronavirusa zatvorene su sve škole, te se nastava odvija na daljinu. Kako sve to skupa funkcionira i je li zadovoljna online nastavom, odgovorila nam je ravnateljica osnovne škole Josip Pupačić iz Omiša, gospođa Davorka Deur. Evo, sada smo u četvrtom tjednu škole na daljinu. Ona nas je u principu svih zatekla jer smo preko vikenda trebali profunkcionirati zapravo na daljinu, što je bilo veliki izazov i učiteljima, i djeci, i roditeljima. Prvi tjedan je bio jako naporan, usudim se reći i kaotičan i roditeljima, i nama, i djeci, ali uspjeli smo uspostaviti kontakte i davati djeci obrazovne zadatke, djeca nižih razreda prate nastavu na televiziji. Kako je odmicalo vrijeme, mi smo sve više uviđali način kako prilagoditi naš rad u ovakvim uvjetima. U našoj školi je 917 učenika, znači toliko obitelji, roditelja. Ti su učenici i u Dučama, i u Omišu, zatim Lokva, Lokvarsko primorje, Pisak, Mimice, Marušić i Medići, sve je to naše upisno područje i Slime, te imamo u Kučićima isto našu područnu školu. Znači, i djeca su različitim mogućnostima. Neko nema dobar signal interneta, neko nema dobar signal televizora, ali sve smo se tu uglavnom prilagodili, dolazili do rješenja, još uvijek dolazimo do rješenja. Jer i tehnika promjenjiva i kvarljiva, pa eto, imamo sada i potrebe za nekim popravcima. Kaže, snalazili se vaše dijete u nastavi na daljinu? 59,3% kažu uglavnom da. 28% kaže potpuno se snalazi. Znači, to je negdje oko 80%. 10% ni da ni ne i mali 1% kaže teško se snalazi. Koliko često vaše dijete treba pomoć u radu, jer to roditelja dosta opterećuje, 62,7% kaže povremeno mu treba pomoć i 14% kaže svakodnevno mu je potrebna pomoć. 22,7% kaže ne treba mu pomoć. Ovo su rezultati ankete roditelja od 5. do 8. razreda. Nismo još obradili anketu od 1. do 4. nju mogu dati naknadno. Recimo, ima pitanje za roditelja, predstavlja li nastava na daljinu izazov za vaše dijete? Od njih 21,3% kaže u potpunosti je izazov, 40% kaže povremeno da, 24% roditelja kaže ni da ni ne, 12% roditelja kaže uglavnom ni ne ni da. Evo. Poteškoće na koje dijete nailazi u nastavi na daljinu, roditelj kaže nedostatak motivacije djeteta 24%, tehničke poteškoće 41%, pardon, razumijevanje sadržaja 27%, zabrinutost i nesnalaženje djeteta 8%, nedostatak podrške 2,7%. Prevelika očekivanja učitelja, kažu 17% roditelji da postoji. Evo, to vam je naša anketa. Ja sam sretna da sam ravnateljica osnovne škole i očekujem da će se naši osmaši uspješno upisati u srednju školu, da tu neće biti problema. Kako će se nastavna školska godina završiti, mi smo spremni na sve načine da se završi, ali najviše što želim da svi budemo zdravi, živi i da shvatimo da moramo biti kući. I budimo sretni da smo uspjeli se ovako organizirati u školi na daljinu. Školsku godinu ćemo pamtiti svakako, baš je turbulentna i svakakva. I za kraj, ravnateljica osnovne škole Josip Pupačić iz Omiša, Davorka Deur, poslala je poruku zahvale svim djelatnicima njene škole kao i učenicima i njihovim roditeljima. Najprije zahvaljujem svim roditeljima na lijepoj suradnji i pristojnoj i obostranoj uvijek dobrobiti za djecu. Zahvaljujem isto tako i kolegama, a pozdravljam naše učenike, mi smo dica sa Omiške Stine, čvrsti smo
i ne damo se, gledamo iz naših kuća o Mišku Stinu, a vjerojatno ćemo se na nju i popet ovog leta. U doba zatvaranja svih kazališta i galerija, muzeja i atelja, Splitsko gradsko kazalište mladih svakog će petka na svom YouTube kanalu podijeliti po jednu predstavu iz svog bogatog repertoara. Pa gradsko kazalište mladih je evo u ovim teškim vremenima pripremilo zabavu za cijelu obitelj. Prikazivat ćemo online na našem YouTube kanalu neke od najboljih predstava iz naše arhive i naše bogate umjetničke povijesti. Zašto kažem da je to zabava za cijelu obitelj? Zato što zaista imamo predstave u dijapazonu od onih za najmlađe pa do ovih za ozbiljnu odraslu publiku. Krenuli smo prošlog petka kada smo premijerno izveli predstavu Kraljevina na zrnu graška, naš veliki hit za djecu, i moram reći da smo zadovoljni odazivom. Roditelji nam se javljaju kako su prezadovoljni, kako njihova djeca zapravo provode korisno vrijeme gledajući kazališne predstave. Sljedećeg petka očekuje nas predstava Dica Darija Harjačika i Katarine Pejović, jedna poučna predstava i za mlada adolescenta, ali i za roditelje. Bilo bi dobro da jedni i drugi pogledaju. Riječ je o predstavi koja progovara o vršnjačkom nasilju i zapravo problemima s kojima se susreću u mladi, tako da je to, pozivam sve da i sljedećeg petka od 19 sati budu uz naš YouTube kanal. Ako baš u tom trenutku ne mogu ni biti, onda će im predstaviti dostupna non stop i nakon te izvedbe, ali u daljnjim danima, dakle svakog petka, očekuju nas i neke druge predstave, pa će tu biti, ne znam, Kako preživjeti zombi apokalipsu, Mali princ, potom Propuh papuče i punica, brojni drugi naslovi, Hajdi i sve ono što se nalazi u našoj umjetničkoj povijesti, a sve to možete pogledati na našoj web stranici www.gkm.hr. Sunčano. Od sredine dana u unutrašnjosti uz malu do umjerenu naoblaku. Prije podne će zapuhati umjeren sjeveroistočni i sjeverni vjetar. Na Jadranu će puhati slaba do umjerena bura i sjeverozapadnjak. Najniža jutarnja temperatura zraka od 10 do 14 Celzijevih stupnjeva. Najviša dnevna uglavnom između 20 i 25. Poštovani gledatelji, toliko u današnjim vijestima televizije Jadran. Ostanite uz naš program i ostanite doma. Lijep pozdrav! We'll be right back.